Osvrt na proteklo jednogodišnje razdoblje, realizirani projekti, među kojima i neki jedinstveni u Hrvatskoj, te planovi za naredno razdoblje, bile su tek neke od tema s kojima su brojne okupljene goste i mještane upoznali domaćini na svečanoj sjednici Općinskog vijeća općine Sraćenec, održanoj povodom Dana općine i obilježavanja blagdana Svetog Mihaela, zaštitnika općine i župe Sraćenec. Jedan od najbitnijih projekata svakako je završetak aglomeracije na prostoru općine Sraćenec, a onda projekat asfaltiranje svih nerazvrstanih cesta na području oba dva naselja. Slobodno mogu reći da je jedinstveni projekat ne samo na nivou županije nego na nacionalnoj razini. Znači, proširili smo prometnice, pješačke staze, asfaltirali prilaze, uzeli smo 20 milijuna kuna kredita od HABOR-a, uložili još svoje vlastita sredstva, tako da u dvije godine smo utrošili 25 do 30 milijuna kuna i asfaltirali sve nerazvrstane ceste. Odradili smo i niskonaponsku mrežu do derivacijalnog kanala, do mosta, ispred vrtića, postavili smo 5 LED displejeva, imamo 4 u Sraćencu, 1 u Svibovcu, Podravskom, to je isto jedinstven projekat. Isto tako moram naglasiti da i ove godine smo sproveli projekat preventivni pregled raka dojke za žene i preventivni pregled prostate za muškarce, 300 žena, 200 muškaraca, mislim da je nemjerljivo samo ako jedan život spasite. Nužno za realizaciju projekata svakako je kvalitetan rad općinskog vijeća koje na svojim sjednicama odlučivalo o njihovoj provedbi. Moram spomenuti da sam izrazito zadovoljan sa radom vijeća, uvijek su tu konstruktivne rasprave, naravno da treba i konstruktivne i dobre prijedloge prihvaćati, to se u većini slučajeva prihvaća, naravno da tu ima i nešto politikanstva, ali naravno da mi uspijevamo sve projekte koje smo se zacrtali odraditi, podržavati rad načelnika i na taj način učiniti život u općini Sraćenec još ugodnim, još ljepšim svim mještanima. Iako nisu osnivači, općina znatna sredstva i dalje izdvaja za obrazovanje i školstvo, te je tako svaka učionica osnovne škole Sraćenec opremljena interaktivnim ekranom, u čemu prednjače u Hrvatskoj, a u pripremi je i projektna dokumentacija za proširenje dječjeg vrtića. 190 djece pohađa vrtić. Prije 5 godina smo odradili dječji vrtić, sad treba dograditi još 4 odgojne jedinice. Tako kroz ove projekte, kao što sam vam rekao, znamo da smo Park Velika Graba završili prošle godine 8 milijuna kuna. Moram napomenuti da smo isto ove godine se uključili i sufinancirali smo naše obrtnike, poljoprivrednike, tako da pokušam kroz sve segmente se uključiti da svi žitelji iz općine Sraćenec imaju što kvalitetniji život. Opet naglašen, svi pričaju o optici, mi smo ju odradili. Naselje Svibovec Podravski, odrađen je kompletno optika, naselje Sraćenec, očekujemo do kraja godine. Bitno je naglasiti da općina plaća, tako da svaki koji mještanin želi se priključiti je za njega besplatno. Sve su to preduvjeti, dodaje načelnik, za postizanje visokog standarda i kvalitetnih uvjeta života na području općine Sraćenec, što potvrđuju i brojke. Stvarno ekspanzija prodaje nekretnina na području općine Sraćenec, zahtjevi za građevinske dozvole. Znamo da smo odradili 3 stambene zgrade na području općine Sraćenec gdje su stanovi rasprodani, tako da smo postali vrlo interesantna destinacija. A sigurno ono što sam vam prije napomenuo, ti svi sadržaji koji su uklopljeni u sklopu općine Sraćenec daju za pravo mladim obiteljima da imaju jedan lagodan, siguran život na ovim prostorima. Čestitke su domaćinima uputili brojni okupljeni, a među njima i državni tajnik u Ministarstvu financija i predsjednik HNS-a Stjepan Čuraj. Mislim da i zadnji popis stanovništva su to pokazali, s obzirom da je ovo jedna od rijetkih općina maltene u Hrvatskoj koja bilježi neke pozitivne trendove. To sigurno nije slučajno i mislim da je to primjer kako bi trebalo dalje ići i omogućavati zapravo ljudima kvalitetan život i na taj način privući sve mlade obitelji da mogu jednostavno i ostvariti sebe i svoju obitelj i sve ono što je zapravo smisao jedne dobroga i upravljanja općinom, ali i generalno kad govorimo o našim jedinicama lokalne samouprave, da komunalni standardi, da kvaliteta života bude na visokoj razini, da to privlači ljude. U sklopu sjednice uručena su priznanja za izuzetno zalaganje i ostvarene rezultate najboljim učenicima osnovne škole Sraćenec, Gabrijeli Krobot i Lauri Hublin. A priznanja za ostvarene rezultate i doprinosu u promicanju općine Sraćenec primili su i nagrađeni i uspješni mladi sportaši: Teodora Hublin, Marko Levanić, Ante Kovačić, Erik Kovačić, Vito Lukačić, Mija Crnčec, Teodora Liberkos, Emili Šobak i Leona Juriša.
Priznanje je dodijeljeno i udruzi Konj moj prijatelj za 15 godina postojanja, udruzi Kap Dobrote za 20 godina postojanja, a djelatnici Policijske uprave Varaždinske Dejan Kučko i Neven Sambolec primili su priznanje za spašavanje dječaka na derivacijskom kanalu u Sračincu. Zahvalnice i grb općine za izuzetno zalaganje u radu, ostvarene rezultate i doprinos u promicanju općine uručene su kuharu Marinu Samboleku za osvojeno prvo mjesto na ovogodišnjem državnom prvenstvu i tituli Zlatnog kuhara, te pilotu Danijelu Boroviću. Program proslave Dana općine nastavlja se i u dane vikenda, završavaju nedjeljnim placom na Gmajni i likovnom kolonijom uz pripremu fiš paprikaša i kuhanje srakarskog gulaša, za što će se pobrinuti tri zlatna kuhara općine Sračinec.